Dobar dan, evo nas u drugoj lekciji ekologije, a to su ekosustavi. Ekosustav je zajednica svih živih bića koja žive na nekom području i njihovog staništa. Ili možemo reći biocenoza plus stanište. Znači, svi ti organizmi su međusobno povezani, ali su i povezani s okolišem. Kad govorimo o organizmima, oni su najčešće povezani odnosima prehrane. I evo sad ovdje imamo jedan hranidbeni lanac gdje vidimo da počinjemo od trave koja je proizvođač, onda imamo zeca koji je potrošač prvog reda, pa lisica koji je potrošač drugog reda i u ovom hranidbenom lancu su vam prikazane bakterije kao razlogači, iako ponekad to u hranidbenim lancima i nije prikazano. Znači u svakom hranidbenom lancu kruže tvari i energija, a sva energija dolazi od sunca koju je ova trava vezala fotosintezom. Mi ćemo sad usporediti dvije vrste ekosustava, to su vodeni i kopneni ekosustavi. Prije svega, ako usporedimo gustoću, znate da se na kopnu puno lakše kretati jer je gustoća manja za razliku od vode. Ako usporedimo količinu plinova, u zraku, odnosno na kopnu je 21% kisika, dok je u vodi to puno manje. A isto tako u kopnenim sustavima na kopnu je daleko manje ugljikovog dioksida, dok je u vodama čak 50 puta više. Hrana je na kopnu vezana uz tanki površinski sloj gdje se nalaze biljke koje rade fotosintezu, dok u vodi na dubini od 10-11 km možete imati hranu. Životni uvjeti na kopnu su vrlo neujednačeni, dovoljno da se sjetite, nadmorske visine od 0 metara, tropskog područja, pa do pustinja ili do Himalaje. A u vodenim ekosustavima životni uvjeti se puno polakše mijenjaju i to je zbog onog svojstva vode da ima veliki toplinski kapacitet. Znači voda se sporo hladi, ali se i sporo zagrijava. I promjene temperature su značajno izražene na kopnu, dok u vodi nisu. Kad govorimo o kopnenim ekosustavima, nekako je najlakše tu pričati o biomima. Biom je veće geografsko područje koje ima iste uvjete i ekosustave i ja sam ovdje nabrala glavne biome. Znači na sjeveru skroz, na krajnjem sjeveru nalazi vam se tundra, to je zajednica mahovina i liševa, recimo Island, možda sjeverni dijelovi rubni Sibira. Onda ispod toga imate tajgu, to je crnogorična šuma. Ovdje kod nas su uglavnom šume umjerenog pojasa, znači bjelogorične, a ponešto i crnogorice ima. Još dolje južnije imamo tropske kišne šume koje su različite i od naših i od tajgi, zato što u njima vlada velika vlaga i visoka temperatura. I tropska kišna šuma je najraznolikiji ekosustav na zemlji, baš zbog tih povoljnih uvjeta. Ima velik broj različitih i biljaka i životinja. Zatim imamo travnjake. Travnjaci u tropima se zovu savane. Kod nas u primorju imate makiju ili šikaru, to je nisko grmlje. I na kraju imamo pustinju koja ima pjeskovito tlo sa vrlo malo hranjivih tvari, gotovo ništa. Ovdje imate sad sliku kako su ti ekosustavi, odnosno biomi raspoređeni na zemlji. Znači gore na vrhu ovo maslinasto-zeleno su tajge, tundre, onda su crveno tajge i tako dalje. Ja vjerujem da vi već ovo znate iz zemljopisa, gdje su pustinje, gdje su tropske kišne šume. Vrste mogu biti rasprostranjene gotovo po cijelom svijetu ili mogu biti samo na jednom uskom malom području. Taj prostor rasprostranjenosti vrste se zove areal. Ovdje imamo primjer velebitske degenije koja ima uzak areal i zove se endem, a postoje vrste koje su kozmopoliti i koje imaju vrlo širok areal. Takva vrsta vam je recimo vrabac ili hrast. Postoje neke vrste koje su nekad bile široko rasprostranjene u prošlosti, a danas su puno slabije. To vam je recimo primjer ginka koji je nekad bio rasprostranjen i u Europi i u Aziji, a danas živi originalno samo u Aziji i to u Kini. Mi nažalost svojim djelovanjem jako mijenjamo ekosustave i mi zapravo tu razlikujemo dvije vrste promjena. Promjene u biocenozi koje ovise o godišnjem dobu se zovu fenološke promjene. To su recimo otpadanje lišća, cvjetanje, kad životinje nesu jaja, kad imaju mlade, sve su to fenološke promjene.
Međutim, ova promjena ovdje, kad zbog požara nestane šuma, se zove sukcesija. To je zamjena jedne biocenoze drugom. Jer u fenološkoj pojavi kad otpadne lišće, to će i dalje biti šuma, znači biocenoza se nije promijenila, samo drugčije izgleda. Uzrok sukcesije je nažalost najčešće čovjek koji isušuje močvare, koji krči šume, koji pali. Mogu neki puta biti i prirodne nepogode, recimo potresi ili vulkanske erupcije, a neki puta može biti i unutrašnji uzrok kod jezera koja su vrlo mala, koja su mala površinom i koja se polako zatrpavaju. Ono što na kraju u svakom ekosustavu dobijete je jedna stabilna zajednica koja se zove klimak zajednica. I zapravo svaka zajednica teži toj klimak zajednici, a taj klimaks odgovara klimi područja. U našem području u umjerenoj klimi klimak zajednice je šuma. To znači kad pustite neku livadu, travnjak, ne kosite, ništa s time ne radite, kroz nekoliko godina ćete uvijek dobiti šumu. I ono što je bitno da u toj klimak zajednici je u ravnoteži proizvodnje i potrošnje organske tvari. U ekologiji često spominjemo i pojam ekološke niše. Najčešće se to objašnjava kao prostor koji vrsta zauzima u nekom staništu, ali to je malo širi prostor, zato što ekološka niša podrazumijeva i mjesto u hranidbenom lancu i tamo gdje se organizam hrani, znači to je malo širi pojam. Sad ćemo nešto reći o ekosustavu mora. Već smo rekli da budući da je to vodeni ekosustav, da su uvjeti za život u njemu stabilni zato što se svojstva polako mijenjaju i more je zapravo naseljeno od površine pa skroz do najvećih dubina. Ono što otežava život živim bićima u moru je ta prisutnost natrijevog klorida i slanost mora i organizmi na to moraju biti prilagođeni. Ono što je dobro u moru je da je ono vrlo gusto pa omogućava život u cijeloj dubini i organizmi mogu lako lebdjeti. Voda svojom težinom stvara pritisak, tako je na 10 metara dubine on 2 puta veći nego na površini. Znači ako je na površini pritisak 1 atmosferu, na 10 metara je 2 atmosfere, na 20 metara dubine je 3 atmosfere i tako dalje. Ribe su se tome prilagodile tako što imaju malo tijelo, izduženo, vretenasto, bočno su spljoštene, što vam pokazuje ove dvije strelice na slici. Imaju slabo razvijen kostur i mlohave mišiće, zato što kostur im i ne treba kad je gustoća vode drži, a mišići kad bi bili prekruti, teško bi podnosili tu veliku gustoću vode. Svjetlo prodire do 200 metara u morima i ono je potrebno za fotosintezu. Fotosintezu u morima vrši fitoplankton, to je biljni plankton. Neki organizmi žive na velikim dubinama gdje nema toliko svjetla ili nema uopće svjetla i oni su se tome prilagodili tako što ili imaju veće oči, a neki ih uopće i nemaju. Neki organizmi veće dubine imaju i bioluminiscenciju, to je pojava kad organizmi sami proizvode svjetlo. U moru imamo i zonu prskanja valova, to vam je ono područje uz obalu i tu organizmi koji žive isto se moraju tome prilagoditi, tim stalnim udarcima valova, zato rakovi imaju čvrst vanjski skelet i spljošteni su, a alge su mekane i uopće se ne opiru struji vode. Organizme u moru dijelimo na 3 skupine. Prva skupina je bentos, to su organizmi dna koji žive pričvršćeni ili se vrlo slabo pokreću. I ovdje su vam prikazani neki organizmi bentosa. Druga skupina su nekton, to su organizmi koji se pokreću snagom svojih mišića, kao ribe koje imaju peraje ili ove tu sipa linije hobotnica koji imaju krakove za plivanje. I treća skupina je plankton. Postoji 2 vrste planktona, biljni i životinski. Životinski plankton se hrani sa biljnim. Ovdje vidite kako izgledaju ti sitni planktonski organizmi koje možemo vidjeti samo mikroskopom. Plankton ima neke prilagodbe za lebdenje, a to je da ima manji volumen, a veću površinu ili da ima puno bolji omjer površine volumena. Ovdje sad možete vidjeti onaj primjer koji sam vam pokazivala u prethodnoj lekciji, da ova kocka koja ima veću stranicu ima puno povoljniji odnos površine volumena 0,75:1 za razliku od ove manje kocke i to omogućuje da teže lebdi veći organizam, a lakše lebdi manji organizam.
Tamo kod onog Bergmanovog pravila je bilo obrnuto. Veći organizam ima manju površinu kroz koju gubi toplinu. Često plankton ima i nastavke da bi mu se povećala površina, lagan je da bi lakše lebdio i ispunjen je zrakom ili uljem. Sada ćemo nešto reći o kopnenim vodama. Kopnena voda ima najveću gustoću na 4 stupnja, nakon toga se kreće lediti i led ima manju gustoću i pliva na vodi. To je jako dobro, zato što je led izolator i onda je ispod njega uvijek toplije nego na površini, a s druge strane omogućuje život organizmima u vodi. Temperatura se i ovdje isto sporije mijenja, voda se sporo hladi i zagrijava i to je dobro zato što živa bića imaju vremena za prilagodbu. Ono što je nezgodno u kopnenim vodama i u vodama općenito kad im raste temperatura da se smanjuje količina kisika. I to je razlog zašto globalno zagrijavanje jako štetno utječe na živa bića. Minerali u vode dolaze kišama ili ispiranjem tla, a neki puta nažalost dolaze i otpadnim vodama, odnosno kanalizacijom koju mi ispuštamo. Ovdje vam je prikazano kako se mijenjaju čimbenici u vodi, znači očito svjetla je sve manje kako idemo na dubini, kisika je sve manje, ugljikovog dioksida je sve više. Kopnene vode su bogate vapnencem, s time da mi, ovisno o količini vapnenca, određujemo tvrdoću vode. Tvrde vode imaju više vapnenca, a meke manje. Kopnene vode stajačice se zovu močvare ili jezera. Močvare su ovdje zapravo jako bitne jer imaju puno biljaka i puno fotosinteze, što znači puno hrane i kisika, a to će privući i puno životinja. Znači, močvare zapravo proizvode više kisika nego šume i to duplo više. I ovdje sad imamo onu priču o sukcesiji kod jezera. Jezero koje je plitko, a ima ovako veću površinu. Na površini će imati puno organizama koji rade fotosintezu. Mi znamo da se fotosintezom stvaraju šećeri koji polako padaju na dno i tako zatrpavaju jezero. Drugi problem tih šećera koji padnu na dno je što troše kisik za svoju razgradnju i onda živa bića koja žive pri dnu nemaju dovoljno kisika. I tako vam se jezero polako zatrpava. Ovo je znači prirodni proces. Dobit ćete od jezera baru, pa močvaru, vlažnu livadu, na kraju i šumu. Rijeke dijelimo zapravo na 3 dijela, na izvor, srednji tok i donji tok. One se razlikuju po brzini. Nadalje razlikuju se po temperaturi. Izvor je puno hladniji od donjeg toka. Izvor je zbog toga i bogatiji kisikom, jer rekli smo što je temperatura niža da je više kisika i tu je prozirnost velika. Takvu vodu voli pastrva. U srednjem toku sve je nekako srednje, i temperatura i kisik, i tu žive grgeći štuka, a u donjem toku voda je muljevita, kisika je manje, voda je mutnija i tu žive somi školjke. Podzemne vode o kojima smo već pričali su poseban ekosustav zato što u njima nema svjetla, pa zato ni fotosinteze, temperatura je niska ali stalna i organizmi kao čovječja ribica su se tome prilagodili da su slijepi, ali zato moraju imati razvijen opip i bezbojni su. I za kraj ove lekcije možemo reći da su uvjeti u vodama puno jednoličniji nego na kopnu, ali zato u vodama imamo tako manju raznolikost živih bića nego na kopnu.